arriva dal mattino a sera, c'era se nascia festa, c'era se immobile. Glas, ključ komunikacije kojeg mnogi uzimaju zdravo za gotovo. Ipak neki u njemu pronalaze snagu. Članovi zbora laringektomiranih kroz odlučnost i hrabnost bore se s izazovima svakodnevnog života. Klub je započeo 2004. godine, nakon što smo počeli ugradnju govornih proteza i samo s tim olakšali govor, a posljedičnu prilagodbu. Redovno sastajanje i druženje obilježilo je 400 članova kluba, a kroz cijelu inicijativu posebno se istaknuo zbor. Zbor je vrhunac govorne rehabilitacije jer ovi bolesnici su osnovno lišeni glasa i govora, odnosno aparata za govora, to je gršlja. Pjevanjem pospješuju razvoj dikcije, ali i proces rehabilitacije. Ovo što se postigne sa pjevanjem je jedan korak više u nekakvoj punoj boljoj socijalizaciji i životu samog bolesnika. Bolje se uklapaju u društvo, ne osjećaju se, kako bih rekao, izopćeni. A u životu bolesnika posebnu ulogu igraju i oni najbliži. A u ovakvim situacijama u kojima vam se mijenja cijeli život, de facto se ne mijenja cijeli život samo pacijentu. Mijenja se život cijele obitelji, mijenja se život cijelom društvu. Kako ćemo nastaviti? Glavno je pitanje gdje jednostavnog odgovora nema. Psihičkih promjena koje se dešavaju neminovno svaku bolest, jer mijenjaju čovjeka. Svaki sudar sa svojom vlastitom smrtnošću, bolešću, je za svakoga stres. I čovjek se uvijek mijenja. Stoga, put koje pacijente stekne nakon liječenja je najvažniji. Da imaju ponovno glas i ponovno mogućnost govora, koju svi mi koji nismo se sudarili s time, u stvari, zamislite samo da ne možete 10 minuta reći ono što želite. Prvi dani su, kako kaže, prestrašni, no uz veliku grupu podrške sve postaje jednostavnije. Imamo svi dobru volju, ja znam da nas zvučimo kao pjevači pravi, ali vjerujte mi, imamo puno volje i zalažemo se da nas drugi percepiraju kao normalnu osobu. Priznaje i sam priželjkuje normalan, uobičajen život. Operirali su mi jednu stranu glasnica, pa mi se to proširilo, pa su mi druge godine totalno, sve su mi skinuli i stavili u protezu. Normalan čovjek im normalnije taj zrak istiskuje. Međutim, mi istiskujemo preko filtera koji ide, zrak ide brzo van. Onda nemamo toliko, zato zastajkujemo nekad i tako, ostanemo bez riječi. Ukupno ih je 13, a svi oni obilježili su Dan glasa.